Tim činom mi smo kao narod stali u zaštitu svog hrvatskog naroda i Bosne i Hercegovine, kada smo razumjeli da niko drugi neće se organizirati i suprotstaviti napadima na Bosnu i Hercegovinu i ugrozu i života i imovine u Bosni i Hercegovini. Imali smo svjedočanstva još iz 1991. godine kada je napadno se ravno, kad se sve spalilo, rastjeralo i poruke su bile jasne. Mi smo se morali organizirati prvo kroz Hrvatsku zajednicu Herceg-Bosnu, potom evo kroz Hrvatsku republiku Herceg-Bosnu. Ono što me veseli je da smo sve institucije, izvršene, zakonodavne, sudbene vlasti Hrvatske republike i Herceg-Bosne uspjeli implementirati kao sastavnicu onog što je danas Dejtonska Bosna i Hercegovina, znači u svoju domovinu Bosne i Hercegovinu. I činjenica tamo gdje nismo bili organizirani da je hrvatski narod stradao, rastjeran je, sve ono što ima kao svoje svjedočanstvo spaljeno, uništeno. Tako da s te strane možemo biti zahvalni svakom pojedincu i onima koji su imali mudrosti i hrabrosti pa prepoznali vizionarski trenutak da se zaštiti svoj narod. Evo, s te strane, značaj Herceg-Bosne će se dugo istraživati od povjesničara, znanstvenika, a što se tiče politike, mi je trebamo promovirati vjerodostojno, biti ponosni na sve dobro što je niklo iz Hrvatske republike Herceg-Bosne.